Idući artikl je predivna ogrlica koja dolazi u zlatnoj varijanti. Vrlo jednostavno, to ćete i sami vidjeti, znači bez ikakvih detalja, ona nema nikakav privjesak i vrlo je jednostavna, znači zaista onako baš decentan model za sve vas koji volite ovako jednostavnije varijante, koji ne volite neke cirkone ili detalje ili drago kamenje. Ovo je idealan model za vas. Radi se o ogrlici koja je također podesiva s obzirom na to da imate kopču koju možete podesiti sukladno lančiću koji ima više otvora, tako da možete svakako ovu ogrlicu učiniti dužom ili kraćom. Znači klasična kopča. I ono što je specifično je ovo malo srce koje se nalazi na rubnom kraju ovih rupica koje su u funkciji podesive ogrlice. Znači ukoliko je podesite možete je staviti na zadnji kolutić i tu se nalazi ovo predivno zlatno srce, tako da i sa stražnje strane ona izgleda vrlo, vrlo elegantno. Radi se znači o zlatnoj ogrlici, odnosno lančiću koji, kao što sam i sama naglasila, nema nikakav privjesak, tako da vrlo jednostavno je možete kombinirati na razne svečane haljine, ali također ovako decentna, jednostavna, bez ikakvih detalja, idealna i za dnevne kombinacije. Što se tiče same ogrlice, radi se o zlatu, znači konkretno materijal je nehrđajući čelik, ali ona je pozlačena, tako da se radi o pozlati. I što se tiče same debljine, ona je debela otprilike 3 do 4 cm. Vidimo ovaj zlatni detalj prisutan i sa prednje, ali također i sa stražnje strane, i svakako možete je okrenuti na bilo koju stranu, ne morate ni pratiti uopće kako je stavljate, zato što je identična i sa prednje i sa stražnje strane. Ovako vrlo, vrlo interesantan model i također s obzirom na njenu jednostavnost vrlo je jednostavna i za kombinaciju sa raznim drugim nakitom, pa je možete kombinirati uz neke zlatne naušnice ili neku vašu zlatnu narukvicu. Što se tiče same promotivne ponude, cijena je svakako prisutna na vašim malim ekranima, a znate i broj telefona na koji nas možete nazvati ukoliko želite ovu decentnu i jednostavnu zlatnu ogrlicu. Svakako budite brzi, a mi idemo na idući artikl.